Druga aktualna tema je već 10 dana do isteka roka za prijavu kandidata, potencijalnih kandidata za Ustavni sud. Neka imena su se već pojavila. Kakva je situacija kada govorimo o razgovorima, pregovorima, jesu li započeli, kako to sve trenutno izgleda? Budući da je MOST zahtijevao visoke standarde kod imenovanja ustavnih sudaca, to je da netko tko je bio u politici da mora 5 godina biti van politike, u jednoj fazi, ajmo reći tako, mirovanja, da bi mogao biti imenovan. Osim toga, zahtijevali smo i najviše standarde i stručne i ostale kod imenovanja ustavnih sudaca. Zahtijevali smo, i to je bio naš prijedlog, da se mandat, da bude samo jedan mandat, ne sada mogućnost 2 mandata, ali da taj mandat bude duži od 9 do 11 godina. Zašto? Zato kada ustavni suci su u fazi reizbora, onda moraju dobro paziti kakve će odluke donositi, ne bi li se možda zamjerili ili vladajućoj garnituri ili oporbi koja će zajedno s vladajućima birati te ustavne suce. Ništa od tih naših prijedloga nije prihvaćeno i sada imamo situaciju da ponovno isti oni koji su izabrali ovaj sramotan sastav Ustavnog suda u kojem sjede ljudi koji su se čak i lažno predstavljali u Austriji, da opet isti ti biraju ustavne suce, HDZ, SDP, sad još uz Možemo. Tako da vidjet ćemo što će biti tu, ali mi u toj farsi sigurno nećemo sudjelovati. Onda nemate neka velika očekivanja prema ovome što ste rekli, a kakve biti, evo, s obzirom na sve kritike koje ste vi iznijeli, ne samo vi, s obzirom na sadašnji sastav, što bi po vama, kakvi bi trebali biti ti ljudi u nekom idealnom scenariju? Kako bi trebali izgledati? S obzirom na kritike koje su izrečene u javnosti, ali koje su dolazile od samog predsjednika Republike, mislim da će ovaj sastav Ustavnog suda biti nešto bolji od ovog prijašnjeg, ali će ponovno biti plod političke trgovine. Rekao sam što očekujemo od ustavnih sudaca. To moraju biti ljudi s integritetom, ljudi sa znanjem, a ne netko kojih je postignut politički dogovor ili netko ko je zadužio neku političku opciju, pa ta politička opcija uzvraća tu uslugu imenovanjem u Ustavni sud. Tako da u tom smislu mislim da će ipak paziti da ne bude netko previše kompromitiran, ali da će se raditi o ljudima oko kojih je zapravo sklopljen neki politički dogovor, to sigurno.